Liječenje korijenskog kanala se mora provesti ukoliko je zubna pulpa, također nazvana zubni živac, inficirana ili odumrla zbog prodora bakterija i toksina. Pacijent može, ali ne mora osjetiti bol nakon odumiranja pulpe. Uzroci odumiranja pulpe su, na primjer, duboki karijes, jaka generacija topline tokom brušenja zuba i ili hemikalije upotrebljene od strane stomatologa, kao, na primjer, bijela punjenja zvana kompoziti. Posljedica prodora mikroorganizama u kanal korijena je razvoj upalnih procesa samog zubnog nerva, a te infekcije mogu prerasti u nekrotično gangrenozne promjene i proširiti se na kost oko zuba i prouzrokovati absces. Cilj liječenja korijenskog kanala je odstranjenje inficirane i uništene pulpe. Na ovaj način spriječavamo širenje infekcije na kost, budući da je zub mnoštvo malih kanala smještenih na vrhu korijena povezan s kosti. Kako potpuno čišćenje unutrašnjosti zuba nikada nije 100% uspješno, stomatolog nastoji homogeno zatvoriti kanale posebnim materijalom, kako eventualno preostale bakterije ne bi imale prostor za razmnožavanje. To znači da su potpuna čistoća i sterilnost radne sredine preduvjeti za liječenje korijenskog kanala. Kako bismo stvorili ovakvo okruženje u usnoj šupljini, neophodno je da stomatolog koristi gumenu membranu, takozvanu koferdam, jer je to jedini način sprječavanja dopiranja pljuvačke u unutrašnjost zuba. Pljuvačka sadrži razne bakterije koje mogu ugroziti uspjeh liječenja korijenskog kanala. Na slici vidite koferdam koji zub izolira od pljuvačke, krvi, drugih zuba. Nadalje, važno je koristiti sterilne instrumente. Na slici vidite boks za liječenje korijenskog kanala koji je sterilno zapakovan i neposredno pred tretman se otvara. Kao što vidite, različiti instrumenti su sortirani u boksu. Nažalost, se najčešće radi sa nesterilnim instrumentima koji su čuvani u spužvi kao što je na videu prikazano. Liječenje kanala korijena podrazumijeva mehaničko čišćenje pomoću ručnih i rotacionih instrumenata, kao i ispiranje bakterija, raspadnutih organskih sastojaka i bakterijskih toksina koji su preostali nakon propadanja zubnog živca. Važno je da su svi kanali tretirani. Većina zuba ima nekoliko kanala, na primjer 3 na ovoj slici. U jednom kanalu se nalazi instrument. Dobar stomatolog radi stoga uvijek s povećanjem, kao što je medicinska lupa ili mikroskop. Zubni kanal mora biti liječen sve do vrha korijena. Dužinu korijena utvrđujemo pomoću rentgenske snimke i pomagala za mjerenje, kao što je na slici prikazano. Samo ovako liječen zub, ispunjen do vrha korijena, može biti trajno zadržan. Ako zub ima neugodan miris, bolan je ili ako krvari, kanal ne bi trebao biti ispunjen trajnim materijalom. U tom slučaju u kanal apliciramo lijek koji ostaje čvrsto zatvoren nekoliko dana. Provizorni materijal mora biti potpuno nepropustan za pljuvačku. Na slici vidite sivu masu koja zub uspije otprilike 7 dana izolirati. Naredni termin bi trebao biti proveden 7 dana nakon početnog termina. U suprotnom, bakterije iz pljuvačke mogu prodrijeti u zub i njegove kanale zahtijevajući ponavljanje cijelog prethodnog postupka. Ako su pak kanali čisti i pritom zub ne ukazuje na bilo kakve znakove upale, poput gnoja ili neugodnog mirisa, kanali se pune posebno čvrstom masom, takozvana gutaperka. Po završetku endodonskog liječenja, kavitet se zatvara adekvatnim definitivnim materijalima, jer je samo tako garantovano da bakterije ne mogu prodrijeti unutrašnjost. Na ovom rentgenskom snimku možete vidjeti ispravno liječenje korijenskog kanala. Kanali su homogeno i čvrsto ispunjeni sve do vrha korijena. Ispunjeni kanali su prikazani kao svijetle linije u unutrašnjosti zuba. Samo takav zub može služiti svrsi ostatak života. Desno vidite primjer loše urađenog tretmana korijenskog kanala. Prednji korijen nije nikako, dok je stražnji samo djelimično ispunjen. Takvi zubi mogu i nakon godina prouzrokovati poteškoće i dovesti do stanja kao
što je na primjer akutna infekcija kosti ili absces. Resekcija korijena kanala ili ekstrakcija zuba su u tom slučaju neizbježne. Alternativa liječenja korijenskog kanala ne postoji osim vađenja zuba. Prevencija je dakle najbolja alternativa. Rizici liječenja korijenskog kanala su fraktura instrumenta, previđeni kanali od strane stomatologa koji ih ostavlja neispunjene, perforacija kanala i prekomjerna instrumentacija sa mogućim posljedicama kao što je maksilarni sinusitis. Više o komplikacijama možete naći u videu komplikacije liječenja korijenskog kanala.